Petak je, petkom nema mozak, petkom sam samo vesela. Dobro jutro, dobar dan, dobrodošli u još jedan Moven Žan. Pozdrav svima koji su mi ovdje live i pozdrav curkama koje će nas gledati kasnije. Moje ime je Teja Miketa iz Centra Miketa. Za prokrvljivanje vam ne treba ništa osim vašeg tijela, volje, štoperice i ako želite zalijepiti ustašca, zalijepite. Ok, ja ću demonstrirati vježbe kako štoperica svira, tako ćemo preljevati se iz jedne vježbe u drugu. Vi me samo pratite, mozga nema, tako da frka nije. Samo da zamjutam i to je sve. Počet ću iz rockinga, čisto da malo neutraliziram poziciju zglobova. Probajte osjetiti šta je to neutralna kralježnica. Probajte ramena gurnuti u stražnje džepove. Probajte ne pomicati kralježnicu dok idete guzom prema petama. I uravnotežite dah, neka bude trbušni. Izdah. Još jedan. I možeš ostati s opterećenjem na rukama. Sad ćemo iskoračiti jednom nogom naprijed i kroz sve te vježbe koje ćemo raditi bit će vam ista noga naprijed. Stavit ćete dlanove dolje, a ukoliko ne možete dlanovima dolje, nađite si neko povišenje pa povisite dlanove na knjigu ili nešto slično. Kada odsvira štoperica, radit ću vježbu rotacije trupom. Dok ona svira, ja ću rotirati. Kad odsvira, idem u drugu vježbu. To što štoperica radi ne znači da ti moraš jurit, nego baš probaj fino razgibat toraks, udah, izdah, udah, izdah, udah, izdah, još 10 sekundi, samo polako, nigdje nam se ne žuri. I stavite stražnje stopalo na prste, pa se podignite gore u stav spuštenog koljena i radim veslanje rukama. 1, 2, 3. Kome je frka biti u ovom stavu, neka skroz spusti koljeno. Izravnaj leđa, stisni lopatice i izduži toraks, bez grbe. Kad odsvira, ići ću stražnim koljenom naprijed i taknut ću ga dlanovima. Ovo. I vraćam se u iskorak. Dolje. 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 Sljedeća vježba je slična, ali imam poskok na prednjoj nozi. Znači, gledaj, ovo. Ideš u kratki iskorak u skoku. 30 sekundi, sad baš probajte zatvoriti usta. Veliki je zamo što me nosi, sa druge strane istine ti nalaziš se moje laži. Zato šuti ili kaži jer riječi ubijaju svakog gosta. U zamišljenoj ću igri biti lagan poput vode, bit ću teža poput zime. I u svakome trenutku ti ćeš znati moje ime i bez obzira na greške ja te odvodim u beskrajnu čistinu. Let's funk here. Niski skip. Sada kada znam da su prave riječi, one što od uvijek je sam želio reći. Iskriviti istinu, pokazati ti stranu ljudi koja nikoga ne kvari, koja donosi ti samo mir. Jer mi živimo u pričama na granici snage koja prolazi kroz naše ruke i bez imalo muke ja ti ostavljam sve, let's funk it. Ruke pune navika, spori ti traj dodira, svjetlo što u očima. Visoki skip. Plamen je
nije put koji vodi naše tijelo. I u ogledalu ja vidim samo svoje bijelo lice, prazan pogled unutra, strah jer brojevi idu, a ja ne mogu van. Tek sada znam da daleko je svijet kojeg nisi vrijedan dok ne staneš na tren i kap jedne svoje želje pretvoriš u kišu. Let's funk. Ruke pune navika. Pauza. Predahni. Nemoj piti. Kako ste? Osjećate razinu energije koja raste? A, ja ful. Sad ćemo ponoviti sve ovo na drugu nogu. Samo neka prođe pauza. Pripremi. Ok. Stražnja noga na prste, ravna je leđa vesle. Iskorak. Takni koljeno. Skok na prednjoj nozi. Skip. Skip. Pauza. Odlično. Puls 155 prije jedne minute. 158 sada. Mačka. Gladna. Ljudi. Još jedna ili dvije? Još jedna, ali na svaku nogu. Krećemo vrlo skoro. Skinuću čarapice. Kreni lagano. Da, malo. Štoperica ima svoj život. Ajmo. Sada mi je opet lijeva noga naprijed.
Dignut ćeš koljeno gore. I veslaš. Privuci koljeno k sebi. Poskoči. Idemo, idemo. Odlično. Poslije toga pripremi za skip. 5 sekundi još. Skip. Dobrodošli u školu. Bagar je danas odlučio kopat baš pred našim vratima. Još 10 sekundi pa ideš u visoki skip. Veki, ti si nam nešto požurila. 2, 1, visoki skip. Sad idemo u visoki. To. Super. To je prva noga, posljednje radiš pauzu i onda ideš na drugu nogu, ista procedura. Bravo, 30 sekundi pauze. Ivana, nedostajala si psu. I lagano se pripremaj. Druga noga, 11, 10. Bravo. 4, 3, 2, 1, ajmo. Na prste. Ravno je leđa. Ne se grbiti, ne rotirat. Samo nam ramena rade. Samo ramena. Primaknut ćeš koljeno k sebi kad odsvira. Ok. 1, 2. Bez skokova, onda sa skokovima. Deset. Deset.
Još 10. Skip. Ruke pune navika, spori ti traje dodira, svjetlo što očima je izblika, i tu traje tvoji dodira, yeah, yeah, i topli šapa tvojih navika. Ljudi dragi, pauza. Opet mi nije sat bio dovoljno dobro pričvršćen. Nisam uspjela cijelo vrijeme mjeriti puls. 158, evo uspio izmjeriti sad. Nakon što sam završila set. Kako se osjećate? Je dobro? Nadam se da da. Zadržite taj osjećaj dok traje. Pokušajte da traje što dulje. Imajte ugodan vikend ako vam je vikend. Ako vam nije vikend, onda imajte ugodan radni dan. Ili neradni dan. Bilo mi je zadovoljstvo kao i uvijek. Dođite mi opet. Vidimo se, cure. Ćao.